zadovoljstvo je predstaviti vam da su ovi projekti što smo radili u suradnji sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost kad je u pitanju infrastruktura u vlasništvu grada Požege, dakle gradska kuglana i sportska dvorana Grabri, okončani i mislim da zaista je grad uštedio znatna sredstva na ovim objektima gdje je trebalo ulaganje, što zbog vremena u kojem dugo godina se nije ništa na njima radilo, a i potrebna je modernizacija zbog samog održavanja sportskih natjecanja. Evo, kuglana je jedan od primjera da je i unutrašnjost kuglane sa rasvjetom stavljena na razinu kakva treba biti, a na sportskoj dvorani Grabri ćemo sad otići pogledati završne radove koji su gotovi sa krovištem i stanjem koje je dugo godina bilo u maloj sportskoj dvorani na katu, a ujedno kompletno što je napravljeno na samoj dvorani, reći vam izvođač koji je tamo radio. To znači negdje oko 240 tisuća kuna je samo ovaj dio unutrašnjeg uređenja kojeg vidite, plus ovaj dio što smo radili ispred parkiralište i krovište sa fasadom. Sad je završena nedavno rekreacija, ovi objekti, možete li reći da je sad puno bolja situacija što se tiče sportskih objekata? Ma ne bih ja govorio, ja vjerujem da će i naši građani to prepoznati. Jasna je slika na sportsko-rekreacijskom centru kolika je posjećenost, a znamo svi dobro kako je to izgledalo prije. Normalno da prije nije moglo biti toliko građana tamo zato što ni stanje objekta nije zadovoljavao. Se nadate da će ovaj objekt biti posjećen jednako kao i rekreacija? Pa ne može biti sigurno, mislim, teško je sad reći, će biti u istoj mjeri, ali korisnici klubovi, rekreativci, kuglači, vjerojatno će se ovdje puno ugodnije osjećati nego prije. Hvala lijepo. Prošli tjedan je pronađeno u Županijskom uredu arhivama dokumentacija da je i dvorana Grabrik i kuglana da su rađene kad su građene sa građevinskom dozvolom, dakle grad ne mora ulaziti u trošak legalizacije, što bi nam predstavljalo, iskreno rečeno, veliki financijski trošak buduću godinu i tog smo se bojali. No evo, pronašli smo pronađene dokumentacije, mislim da je to jako bitno da nemaju te troške buduće proračunske godine. I iskoristit ću ovu prigodu da izrazim svoje zadovoljstvo da je objavljena lista za privatne osobe, za obiteljske kuće, za energetsku učinkovitost. Mislim da jučer, ja sam bio na putu, mislim da jučer objavljeno. Vidim da jutros, koliko dobivam informacije, određeni građani koji nisu u tih 45 koliko je odabrano, već pišu žalbe. Dakle, ponavljam, bilo je povjerenstvo koje je obišlo, sve je apsolutno napravljeno, svatko tko je nezadovoljan može doći i potražiti pojašnjenje za broj bodova koje je dobio na ovom natječaju i naravno da ćemo kao grad i dalje sudjelovati u natječajima fonda koji mogu našim sugrađanima riješiti problem energetske efikasnosti i učinkovitosti na privatnim objektima. Uređenju gradske kuglane je potrošeno 1.480.000 kuna zajedno s parkiralištnim prostorom ispred, a ovdje u sportskoj dvorani Grabrik investicija je vrijedna oko 2 milijuna kuna. Izvođač radova najzahtjevnije etape uređenja krovišta i vezano je za probleme koji su nastali kada se počeli izvoditi radove i koji su tijekom izvođenja radova detektirani je bila tvrtka Magman iz Požege, što mi je izuzetno zadovoljstvo i jedno povjerenje da domaća tvrtka ovako zahtjevne radove može napraviti, a ujedno u planu i dalje na sportskoj dvorani Grabrik rješavanje pitanja grijanja, klimatizacije, što je ostalo nedefinirano i to ćemo u idućoj godini nastaviti riješiti. Što se zapravo dobiva, što krajnji korisnici dobivaju ovim radom? Najviše dobiva grad Požega je iz gradskog proračuna se financiraju troškovi građevinski i sportskim objektima. Ja očekujem da će to biti jedna znatna ušteda ove godine i pozivam vas da poslije pogledamo u stanju malo dvorane koja je dugi niz godina bila u problemu s pročišćavanjima, sad to rješava. Kad je taj ugovor potpisan, znali smo da će u fazi realizacije biti problema i to se je dogodilo, a posebno je bio problem i sa ovom godinom i ovim našim meteorološkim uvjetima koji su bili potpuno nepovoljni za ovakve radove, ali evo nekako smo uspjeli to dogurati do kraja. Od nekih značajnih problema koji su bili, to je najveći problem bio sa protupožarnom zaštitom, znači osigurati odvijanje radova, a da se spriječi pojava, znači eventualno požara i stradavanje nekoga, znači dolje, jer su se sadržaji dolje odvrani odvijali nesmetano i kao moguće sa izvođenje radova. I veliki je problem bio izvođenje radova na ovoj maloj dvorani, gdje su promijenjeni praktički uvjeti kad se otvorilo krov i vidjelo se što se događa, znači moralo se kompletno koncesije za generalno primjenje da bi se osigurali, znači ti zahtjevi koji su postavljeni projekti. S
crvene dvorane nekako 24 sata u funkciji, listi jako puno sportaša, klubova i koristi. Dobro, jasno je da je dvorana Hradnik zauzeta i da potražnja za terminima sportskih klubova velika i mi imamo taj problem u gradu, moramo hitno riješiti jednu dvoranu koju će se moći trenirati, to ne mora biti ovako znanje, biti približno kao što je dvorana Gabrika, ali mislim da je jedno funkcionalno i jedna funkcionalna dvorana koja će prvenstveno služiti mladima i da podne popodne za treninge, pa i onim udrugama koje trebaju dvoranu, ali tiče se samo sporta. To se može riješiti na sportskoj gradskom centru i također imamo jedne planove za izradu projektnog prijedloga kako bi to trebalo ići i nadam se da ćemo to realizirati.